Dragi naši prijatelji i draga braćo i sestre, vas sve srdačno pozdravljam ovom prilikom na ovom YouTube kanalu Istraživača Biblije u Hrvatskoj. Nastavljamo dalje sa našim biblijskim studijem, to jest sa proučavanjem otkrivenja, zaista uzbudljivo putovanje kroz vrijeme i otključavanje tajni otkrivenja. Trenutno proučavamo šestu trubu. Došli smo do 11. poglavlja, pa evo vas pozivam da otvorite vaše Biblije na otkrivenju 11 i počet ćemo najprije sa prvim i drugim retkom. Znači, otkrivenje 11, reci 1 i 2. I tu čitamo. I bila mi je dana trska nalik štapu. I anđeo je ustao govoreći, ustani i izmjeri hram Boži i žrtvenik i one koji tamo iskazuju štovanje. A vanjsko dvorište hrama izostavi i nemoj ga izmjeriti jer je dano poganima i sveti će grad gaziti 42 mjeseca. Dakle, što vidimo? Ivanu je dana mjerna palica da može izmjeriti hram Boži i žrtvenik i one koji se u njemu klanjaju. Ovaj štap, braće i sestre i prijatelji, je simbol testiranja duhovne klase. Jer su oni koji se ispituju u hramu. Kasnije ćemo u našem proučavanju vidjeti sličnu mjernu palicu koja će se koristiti za ispitivanje svijeta čovječanstva u sljedećem dobu. Ovdje se kaže da ondje zapravo kad se govori o tom mjerenju za svijet čovječanstva, se kaže da je to zlatna palica, a njome se mjeri zid Novog Jeruzalema i grada. No, vratimo se sada dakle, na ovu trsku, mjernu trsku nalik štapu. Znači, treba se mjeriti ili, drugim riječima, testirati one koji su duhom začeti u hramu, koji trče za uzvišenim pozivom. Dok većina crkava vjeruje da svatko mora biti dio crkve, mi ovdje vidimo nešto drugo u ovoj viziji. Vidimo da vanjsko dvorište ili takozvano dvorište pogana nije trebalo testirati ili mjeriti u ovo rano vrijeme. Kasnije, kada budemo ispitivali Novi Jeruzalem, vidjet ćemo da će oni koji nisu bili pozvani u crkvu tijekom ovog doba, biti pozvani u zemaljsko spasenje. Oni će simbolično biti u dvorištu gdje se nalaze stabla života i voda koja teče ulicom. E sad to da će pogani gaziti sveti grad 42 mjeseca upućuje nas na proročanstva u Danielu i na drugim mjestima u Otkrivenju. Ova proročanstva predviđaju vrijeme teškog progonstva koje dolazi od zvijeri sa 10 rogova i njenog lika. Isti broj vremena u vezi sa zvijeri s 10 rogova nalazimo na drugim mjestima, znači gdje imamo 3,5 vremena, pa onda 1260 dana i 42 mjeseca, što po danu za godinu, a to je biblijsko pravilo, predstavlja 1260 godina. I to vremensko razdoblje traje
od 539. godine naše ere do 1799. godine, što je povijesno doista bilo najteže vrijeme nevolje kroz koje je crkva morala proći. E sad, braćo i sestre i prijatelji, to što se ovaj događaj, pardon, ovo vremensko razdoblje spominje na početku ovog poglavlja, pokazuje nam, to sam htio reći, pokazuje nam da će se glavni događaj koji će nam biti prikazani u ovom poglavlju ispuniti tijekom cijelog tog vremenskog razdoblja od 1260 godina, a ne samo tijekom 3,5 godine, kako vjeruje većina crkava. Idemo dalje na treći redak, znači Otkrivenje 11, redak 3. I daću vlast dvojici svojih svjedoka i prorokovaće, obučeni u kostrijet, 1260 dana. Koliko god, braćo i sestre i prijatelji, čudno moglo izgledati, otkrit ćemo da će dva svjedoka koji prorokuju protiv velikog grada papinstva moći nastaviti proricati izvan grada, dok će u isto vrijeme ležati mrtvi na ulicama velikog grada. To se može činiti nemogućim, jel' tako? Ali dvije masline i dva svjećnjaka nisu stvarni ljudi, braćo i sestre i prijatelji, već su simbol Božjeg svetog duha i riječi starog i novog zavjeta. Sada bih htio u nastavku spomenuti uobičajene tri pogreške u tumačenju ovog 11. poglavlja. Mislim da bi vam ovo moglo biti jako od koristi. Pod broj 1. Pogrešno je misliti da su dva proroka crkva, kada pokušavate interpretirati ovo proročanstvo, protumačiti ga, jel? U stvari crkva koristi dvojicu proroka, ali oni nisu crkva, ovo upamtimo. Crkva koristi ovu dvojicu proroka, ali oni nisu crkva. Druga uobičajena pogreška. Još jedan problem je misliti da su proroci koji završavaju svoje svjedočanstvo u 7. retku ista stvar kao proricanje u 3. retku. To su dvije različite riječi, braćo i sestre, sa potpuno različitim značenjima. Ako to ne vidimo, to će nas onda dovesti do pogrešnog značenja, pogrešnog zaključka, a onda i do značenja, pogrešnog zaključka u pogledu tumačenja ovog poglavlja. Mi ćemo razliku objasniti kasnije u ovom tumačenju. Za sada ćemo reći da oni znače različite stvari i da se primjenjuju u različita vremena i na različite stvari. I treći uobičajeni problem ili pogreška. Mi vjerujemo da je 1260 dana u recima 3 do 6 isto vremensko razdoblje kao i 3,5 vremena u ostatku poglavlja. Ali, proročansko gledište nam daje dvije različite vizije onoga što se događa. Jedno gledište u grad, a drugo izvan grada. Opet ćemo to detaljnije objasniti prije nego što završimo, objašnjavajući kako 3,5 vremena ili dana može biti jednako 1260 godina.
Dakle, to što dva svjedoka trebaju proricati 1260 dana, opet nas upućuje na isto vremensko razdoblje od 1260 godina. To što su odjeveni u kostrijet, to je ono što su činili mnogi starozavjetni proroci kada su došli prorokovati protiv izraelskog obožavanja idola i bludništva. Kostrijet ukazuje na to da je njihova poruka upozoravala i ukazivala na vrijeme suda i kazne koje će doći nakon što istekne 1260 godina, poput onoga što je Ilija učinio Baalovim prorocima. Dva proroka, braćo i sestre, predstavljaju poruku starog i novog zavjeta, koja zaista sadrži poruku o sudu i kazni, kao i poruku o spasenju za oba doba. Jedan od proroka je prikazan kao Mojsije, koji je autor starozavjetnog zakona, kojeg su slijedili svi ostali proroci. Drugi prorok je opet slika Ilije, koji predstavlja evanđelsku poruku koju imaju sveci evanđelskog doba. Znamo da se Ilija kao prorok u Starom Zavjetu skrivao od Izabele bludnice, a ona pak simbolično predstavlja papinsku bludnicu iz 17. poglavlja Otkrivenja. Izabela je htjela ubiti Iliju, a na ovoj slici on predstavlja novozavjetne spise i one koji ih koriste. A mi znamo što je papinstvo željelo učiniti. Papinstvo je definitivno željelo ubiti i svetopismo i crkvu koja ih je pokušavala koristiti. Jel' tako? Svetopismo. Dva proroka ne prikazuju naciju Izrael ili crkvu evanđelskog doba, nego su oni, znači, simbol starog i novog zavjeta, svetoga pisma, starog i novog zavjeta, koji podržavaju oba ta doba. U evanđelskom dobu crkva koristi oba ova proroka, budući da se oba proroka slažu oko Božjeg plana vjekova. Evo, hvala vam svima na pažnji. Neka Gospodin doda svoj blagoslov na misli koje smo i danas razmatrali, i nastavit ćemo dalje ovo naše zanimljivo proučavanje. I dakle, puno evo stvari će možda, ako danas u ovom današnjem proučanju vam nisu bile jasne, će u nastavku, dakle, vam se to, ja vjerujem, rasvijetliti kroz daljnje retke koje ćemo obrađivati iz ovog 11. poglavlja. Mir Boži i blagoslov do našeg idućeg susreta.